O nužnosti prelaska na čistu energiju priča se već jako, jako dugo. Hrvatska je lani usvojila nacionalnu strategiju za vodik. Ministar prometa svako malo spominje, evo i prošli tjedan, tu potrebu primjene vodika u prometu. Koje su u tom smislu mogućnosti, koji su potencijali za gospodarstvo, zašto vi zastoji? Razgovaramo u idućim minutama. S nama je jutros iz Splita, jedan od naših vodećih stručnjaka na području obnovljivih izvora energije, osobito energije vodika, vodikove energetske tehnologije, profesor Frano Barbir sa Splitskog fakulteta elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Evo, također ste i predsjednik Hrvatske udruge za vodik. Nastavno na ovu temu oko zastoja o kojem je, dakle, govorila malo prije kolegica, desetljećima zapravo pratite i način na koji se Hrvatska pomiče prema vodiku i prema zelenim energijama. Stoje li doista, kočili ulaganja, kočili te pomake, to što nam regulativa i ova administracija nije dovoljno rasterećena? U svakom slučaju, vodik, kad govorimo o vodiku, govorimo o zelenom vodiku. To znači vodik proizveden iz obnovljivih izvora energije. Prema tome, sve ono što koči razvoj obnovljivih izvora energije, elektrana na obnovljivih izvora energije, to isto koči i vodik. Pa prema tome očekujem da će se ovoj inicijativi pridružiti i ova grupacija za vodik pri gospodarskoj komori, dakle ne samo za obnovljive izvore energije nego i za vodik, jer se isto odnosi na vodik. Mi u udruzi smo primijetili također da ne postoji ili je slabo definirana regulativa koja bi se omogućila uvođenje vodika. I to smo čak zatražili od naše krovne organizacije udruženja Hydrogen Europe, da nam čak i financirao jednu studiju u kojoj bismo napravili pregled regulative i šta bi trebalo napraviti da se to, ta regulativa donese, odnosno koje još podzakonski akti i propisi trebaju da bi se omogućilo uvođenje vodika. A čini li se vama dobra ova ideja što će predložiti ministrima iz HGK da se osnuje jedna radna skupina, jedno radno tijelo, pa da se na taj način i ubrzaju investicije, jer tu je novac koji stoji, dakle treba predlagati projekte i povući taj novac? Nije problem osnovati radno tijelo. Problem je da to radno tijelo funkcionira, da funkcionira brzo i da ono što to radno tijelo donese, da se to implementira što brže. Mm-hmm. Mislim da je dobra ideja, svako slučaj treba krenuti u to, da. Sad kad govorimo o samom transferu prema zelenim energijama, evo možda se i u zadnje vrijeme to nešto ubrzalo, u svakom slučaju se više priča o tome, imamo puno apela globalno za dekarbonizaciju, održavaju se samiti na najvišim razinama. Međutim, kad gledamo ova izvješća, ona pokazuje zapravo da je, evo, lani globalna potrošnja ugljena bila rekordna. Kako to objašnjavate? To je vjerovatno posljedica ove energetske krize. Naime, Njemačka, koja predvodi Europu u toj tranziciji kao obnovljivim izvorima energije, nije zatvorila svoje elektrane na ugljen. I u nedostatku prirodnog plina onda su uložili ugljen. I vjerojatno tako i druge zemlje, možda Poljska također, koje imaju ugljen, jer ugljen je još uvijek najjeftinija energija ako se ne uzme u obzir štete koje radi okolišu ispuštanje ugljičnog dioksida. Mm-hmm. Dobro, to je uvijek zbog toga stvar, je došlo od porasta. Uvijek je stvar dakle, novca, skup je i taj transfer na zelene energije. Evo, Europska unija već dugo ima strategiju za konkretno vodik, a Hrvatska je lani napravila strategiju za vodik, to je ona dugoročna, do 2050. godine. Gdje tu vidite najviše šanse za Hrvatsku? U kojim industrijama je najviše primjenjiv kod nas? Vodik, dakle, kao zamjena za fosilna goriva, prvo mora biti proizveden, kao što sam već rekao, iz obnovljivih izvora energije, a primjene vodika u prvom redu su u transportu i u industriji koja danas
koristi recimo prirodni plin za proizvodnju vodika upravo. Imamo Petrokemiju, imamo rafineriji nafte Rijeka, koriste prirodni plin da bi proizveli vodik koji onda trebaju u svom proizvodnom procesu. To bi trebalo zamijeniti sa zelenim vodikom i također u transportu, dakle to kad kažem transport, mislim u manjem dijelu na osobne automobile, jer tu dekarbonizaciju možemo postići i sa električnim vozilima, ali u prvom redu mislim na autobuse, i to gradske autobuse, vlak, recimo imamo prugu koja nije elektrificirana od Oštarija do Splita, tu prugu bi bilo idealno pretvoriti da vozi na vodik. E, sad, malo samo općenito o vodiku, ne pričamo često o toj temi. Može li i koliko značajne, dakle, utjecati na smanjenje globalnog zatopljenja? Sam vodik, kad govorimo o čistoći, je li obnovljiv? Da, vodik se, kao što sam rekao, mora se proizvesti iz obnovljivih izvora energije, a to u prvom redu znači elektroliza vode, koristeći električnu energiju iz fotonaponskih ili vjetroelektrana ili drugih obnovljivih izvora energije. Vodik, kad se koristi kao gorivo, stvara samo vodu ili vodenu paru, prema tome nema nikakav štetan utjecaj na okoliš i naravno da je onda obnovljiv. Malo prije ste stavili vi naglasak na primjenu vodika u prometnom sektoru. Evo, o tome govori i vlada. Dakle, prometni sektor i emitira najviše ugljičnog dioksida. Da. Sad, koliko brzo je to primjenjivo? Imamo li mi danas ta primjenjiva rješenja za vodik u željezničkom, cestovnom, pomorskom, zračnom prijevozu? Da, sve te tehnologije već postoje i primjenjuju se. Ne u Hrvatskoj još, ali u Europi da. Dakle, imamo i automobile na vodik, koji su istina još uvijek skupi. Imamo autobuse na vodik, imamo kamione na vodik, imamo vlakove na vodik. Prema tome, te tehnologije postoje. Međutim, problem je u implementaciji tih tehnologija, one su još uvijek skuplje od postojećih, dakle treba postojati nekakve poticaje s jedne strane ili kazne za korištenje fosilnih goriva s druge strane. U tom slučaju se izjednači da rečemo troškovi da bi onda bili konkurentni. Dobro, znači potrebna su velika ulaganja, ali dugoročno je, mislim, isplativiji, u svakom slučaju zdraviji. Tako je. Ako uzmemo i trošak zdravlja, onda je vodik isplativ. Naime, puno je studija napravljeno koje su pokazale da sustav koji je baziran na obnovljivim izvorima energije rezultira u cijeni energije, dakle, po tom mislimo cijenu i električne energije i goriva, i goriva u transportu i goriva u industriji, dakle, kad se sve te cijene zbroje, da je onda sustav na obnovljive izvore energije, uključujući vodik kao gorivo za transport, jeftiniji nego što je sadašnji. Ili u najboljem slučaju jednak. Prema tome, to ne bi trebalo značiti povećanje troškova za energiju, dapače, to bi trebalo, kad se uzme obzir još benefiti koje dobivamo u zdravijem okolišu, onda bi takav sustav bio jeftiniji. E sad, od rata u Ukrajini sve je u znaku toga da se EU udaljava od ovisnosti o ruskim fosilnim gorivima. Dakle, radi se o tome da je cilj da budemo klimatski neutralni do 2050. Da se cijevi postavljaju u sklopu širenja, evo, i LNG terminala na Omišlju, dakle, da se mogu koristiti kasnije i za vodik, o tome je bilo riječi. Hoće li to značiti važniju ulogu za vodik u Hrvatskoj i u regiji? Naravno. Prvo mislim da je taj terminal se pokazao kao izvrsna ideja, jer onda stavlja Hrvatsku na energetsku kartu Europe. I ako bi u budućnosti se taj terminal koristio i za bilo uvoz, bilo izvoz vodika iz Hrvatske, onda to u svakom slučaju pozdravljam. Mislim da je dobra ideja onda ako se ti cjevovodi već rade, da se onda rade sa pogledom u budućnost, kada, dakle, nećemo više koristiti prirodni plin nego koristiti vodik.
A dobro, kad govorimo o tome, jesu li to neki daleko futuristički planovi? Može li se tu nešto učiniti u idućih 10 godina? Mislim, moralo bi se napraviti. Koliko ćemo napraviti u sljedećih 10 godina, to je teško reći, zato što uvođenje vodika nije jednostavno. Naime, te tehnologije već postoje i već se dugo o tome govori, ali u prvom redu doćemo u sličnu situaciju kao sada sa obnovljivim izvorima energije, jer nećemo imati regulativu za uvođenje. A druga stvar, vodik, već sada, mislim, postoji veliki interes za vodik u Hrvatskoj i gotovo svakodnevno prima pozive od poduzetnika koji bi, recimo, radili solarnu elektranu i umjesto da se spoje na mrežu bi proizvodili vodik, ali onda je pitanje kome će prodavati taj vodik. S druge strane, imamo planove korištenja vodika, recimo u javnom gradskom prometu. Za grad Zagreb smo pripremili projekt nabave 20 autobusa. Slični projekti se mogu implementirati u Splitu, Rijeci, Osijeku. Spomenuo sam vlak na vodik, ali za to nam treba infrastruktura, dakle treba biti dobava vodika, proizvodnja vodika, ove stanice za natakanje vodika. Dakle, sve to mora biti pripremljeno, znači treba jedna koordinirana akcija. Takve slične probleme su imali, još uvijek imaju i u Europi, i zbog toga su došli do ideje ove doline vodika, gdje se, dakle, na jednom mjestu rješava i proizvodnja i korištenje vodika. Da. Komplicirano je, dakle, zato što je to zapravo pitanje cijele jedne revolucije u energetskom sektoru. Ali evo, spomenuli ste projekt doline vodika i tu je taj novac o kojem govorimo, koji bi trebalo povući. Da gledateljima još pojasnim, o tome smo lani govorili. Dakle, to je projekt sjevernog Jadrana i tu su uključene i Hrvatska i Slovenija i Italija. Projekt je težak, dakle novac namijenjen za ovaj projekt je 25 milijuna eura, znači puno bespovratnih sredstava. Gdje bi se taj novac, kada govorimo u Hrvatskoj, prije svega trebao usmjeriti? Da, važno je napomenuti da je zapravo to samo početni novac, jer ako podijelite to na tri države, Hrvatsku, Italiju, Sloveniju, a nažalost hrvatska industrija nije još toliko spremna, dakle manje će doći u Hrvatsku nego u Italiju. Taj novac je zapravo samo početno ulaganje, jer investicije koje su predviđene ovim projektom su puno veće. To je, mislim, negdje red veličina oko 600 milijuna eura. Dakle, ali taj novac bi nam trebao pomoći za ostvariti te investicije, započeti te projekte. U Hrvatskoj imamo nekoliko projekata koji su tu uključeni. Tu su, mislim, ne znam je li još se može govoriti ko je sve unutra u tome projektu, jer ugovor još nije potpisan, ali uglavnom bit će nekoliko projekata o proizvodnji vodika. I to interesantan jedan novi način proizvodnje vodika, to je proizvodnje vodika iz gradskog otpada. Uh-huh. Onda korištenje vodika u industriji, mislim da je cementna industrija unutra. Imamo također ACI Marina, su također partneri na projektu, dakle radit će se i nešto i na primjeni vodika za brodove. Uh-huh. Što se tiče regulative za vodik, kakvi smo s tim? E, to sam već rekao. Dakle, na tome trebamo raditi i to što prije da ne dođemo u istu ovu situaciju kao sa obnovljivim izvorima energije, da nas to koči. Mm. Gospodine Barbir, hvala vam na ovom razgovoru. Bit će još prilike o budućnosti vodika razgovarati. Hvala vam. Nadam se. Hvala vama.